Evo, direktno sa konferencije za medije stigao nam je Domagoj Hajduković iz Socijaldemokrata. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Evo, čuli smo da je sad malo čas u javljanju našeg Domagoja Novokmeta Davorko Vidović dosta burno reagirao. Rekao je da vas etiketira, ali da vas nitko direktno ne pritiša. Da, pritisaka nema, tim više što smo mi jasno rekli, dakle, da u našem klubu nema dvojbe da Ukrajini treba pomoći humanitarno i politički, pa onda na kraju dana i vojno. Uh-huh. No ono što nas ljuti zapravo jeste da je Sabor na neki način taoc neslaganja dvaju brda, kolokvijalno rečeno, odnosno predsjednika vlade i države. Mislim da glasanje neće raskrinkavati one koje sjede u Saboru, jesu li ovakvi ili onakvi, nego raskrinkava one koji sjede na Pantovčaku i koji sjede u Banskim dvorima. Oni moraju biti odgovorni. I isto tako što nas brine je šutnja Ustavnog suda. Pa Ustavni sud postoji da rješava ovakve dvojbe ako postoje dvojbe ustavnost neke procedure ili odluke. Da, evo, zašto šutnja? Kažu da je s Ustavnog suda došao mail i to ne od predsjednika Ustavnog suda, nego jednostavno administrativne prirode da se obavijesti da Ustavni sud nema za sada veze s tim. Ma Ustavni sud bježi od odgovornosti. Zašto nam služi Ustavni sud onda? Ovo je par excellence pitanje gdje bi se Ustavni sud trebao uključiti. Uh-huh. Pogotovo i na poziv, dakle, naše predsjednice kluba Ivane Posavec-Krivec, koja je jasno pitala sud što o tome misli, i članak 126 ili 27. Ustava, ako se ne varam, kaže koje su to zadaće Ustavnog suda. Jedna od njih je da prati jesu li sve odluke i procesi u skladu sa Ustavom. Pa ako je mogao proaktivno reagirati kada su u pitanju recimo izborne jedinice, a što ih sprječava sad? To je jedan dio problema. Drugi dio problema je neka izvoli predsjednik Ustavnog suda potpisati odgovor. Nije on iznad saborskih zastupnika, Sabor ga je birao. Pa onda nek barem ima toliko pristojnosti da on potpiše odgovor ako on misli da sud ne treba reći ništa. Da, to pogotovo kad traže saborski zastupnici, ali što kažete na to da se evo dopis iz ureda premijera uputi prema uredu predsjednika da se konačno sjedne za stol? Premijer je jučer nakon sjednice predsjedništva HDZ-a to ponovno kategorički odbacio, rekao je da nema teorije da se to dogodi. Pa evo, o tome zapravo i razgovaram. Ovdje se radi o sukobu ega koji zapravo cijelu Hrvatsku i hrvatski ugled u inozemstvu i Hrvatski sabor, a onda i hrvatski građani drže kao taoce. Uh-huh. Pa dajte ljudi, pregrizite taj ego i dogovarajte se. Uh-huh. Mi smo nudili i nudimo alternative i mogućnosti. Rekli smo, pitajte predsjednika naknadno, bez obzira što on rekao, mi ćemo glasati za, ali se treba ispoštovati taj dio Ustava. Kolegica Dalija Orešković je predložila zaključak uz ovu odluku da se u roku od 15 dana od donošenja odluke pita suglasnost od predsjednika. Ni to nije dobro. Ustavni sud se ne želi oglasiti. Sada smo ultimativno tražili, dajte ljudi sjedite, sazovite vijeće za obranu i dogovorite se, jer u zakonu piše da se na vijeću o obrani upravo i razgovara o ovakvim stvarima. Hrvatska država, Republika Hrvatska ne smije biti taoc nečih ega i nečih taština. Dobro, glasovat ćete za, to je ono što je sada u ovom trenutku bitno. Premijeru, naravno, jako važno da sve to skupa prođe. Mislite li da će dobiti dvotrećinsku većinu, da će ova odluka proći, da ćemo evo na taj način sudjelovati u misiji? Nisam rekao da ćemo glasovati za. Znači, ne možemo glasovati za nešto ako nema ustavne pokriće da to uopće bude pred Saborom. Ali ste blizu te odluci da ipak budete za, ili? Ima vremena, ali ono što želimo reći i ukazati na da ostavljamo opcije otvorene. Dobro. Kako iz ovoga sada izaći, jer ovo je na neki način u što smo se našli ustavna kriza. Mm-hmm. I opet ponavljam, ako to ne mogu riješiti dva brda, a čemu onda služi Ustavni sud? Pa oni trebaju presjeći, zar ne? Da, ipak, dobro, ali budemo realni, ipak je Sabor taj koji donosi odluke, koji bi trebao u svojoj cjelini voditi državu, iako to čini premijer, naravno, ali bi se sve trebalo događati u Hrvatskom saboru kao krovnom tijelu. Vidjet ćemo do 15. prosinca, kao što ste rekli, ima još vremena. Kako gledate na reakciju drugih stranaka koje su kategorički odbile i pogotovo evo iz Mosta malo čas smo imali Miru Bulja, koji opet ponovio onu rečenicu, stavljamo hrvatskom čovjeku metu na čelo. Znači ovako, samo ću se vratiti jedan korak unazad. Da, Hrvatski sabor je taj koji donosi odluke, ali na kraju nije odgovornost Hrvatskog sabora da procjenjuje li nešto u skladu s Ustavom ili ne. O tome treba voditi brigu predsjednik vlade i Ustavni sud. Pa onda nek izvole gospoda
zašto ih imamo. A dolazeći na ovo, dakle, ja poštujem odluku svake političke stranke kako će se postaviti u datom trenutku, međutim ne mogu prihvatiti retoriku koja ide u toliko zaoštravanje i dijeljenje, odcrtanje meta i tako dalje. Nama su mete odavno nacrtane ako već hoćete. U Ukrajini moramo biti svjesni, ne brani se samo ukrajinski teritorij, brani se demokracija, brani se naš poredak, brani se naše vrijednosti. Socijaldemokratima je prva vrijednost i najbitnija vrijednost sloboda. U Ukrajini se brani sloboda i Ukrajine i ovog kontinenta. I ako to još nekom nije jasno, meni je to jako žao. Ali sjetite se samo, ja sam povjesničar, a kažu da je povijest učiteljica života. Dok se nacističkoj Njemačkoj popuštalo se sa ciljem, ma dajte mu još samo ovo, pa neće biti rata. Pa su dali samo Austriju, pa su dali samo dijelove Češke, pa su bili spremni dati i dijelove Poljske, ali je do rata došlo. I zato, kako kaže Hemingway, ne trebamo se pitati za koga zvono zvoni. Zvono zvoni za sve nas. I tamo se ratuje za sve nas. I zato je bolje pomagati i gasiti požar u Ukrajini nego ga sutra gasiti u Hrvatskoj ili u Mađarskoj ili u nekoj drugoj zemlji. Da, ako smo već članica Unije, bilo bi logično da se uključimo u cijelu tu priču. Kao što bi recimo priča mogla biti oko nas ukoliko eventualno budemo se susreli s nekim izazovima poput zaštite svog neba, zračnog prostora. Nekako mi se čini da naša flota, iako neki analitičari razuvjeravaju, pogotovo iz vojske, nije sposobna u ovom trenutku čuvati hrvatsko nebo do dolaska Rafala, ili smatrate da je? Pa to mi je teško govoriti, nisam stručnjak u tom pogledu, no ono što je činjenica je da su naši aparati, dakle... Nisam ni ja, ali samo se povodim činjenicama da leta avioni koji su stari 50 godina. Tako je, znači MIG-ovi 21 vam je tehnologija iz 50. godina prošlog stoljeća i teško ih je i držati u skladu sa suvremenim zahtjevima vojske, tehnologije i tako dalje, teško je naći zamjenske dijelove, teško ih je servisirati. Dakle, to je već jedna tehnologija koja je otišla definitivno u zaborav. Jesu li oni sposobni i koliko? Ja vjerujem da jesu, ali letiti na takvim aparatima nosi određeni rizik, to je bez daljnjeg. Drago mi je samo da nije bilo niti materijalnih, niti ljudskih žrtava. Dobro, odmah su neki počeli zazivati smjenu ponovo ministra obrane. Što kažete na to? Evo, znamo da je to trn u oku predsjedniku Republike, odnosno on. Pa mislim da ministra obrane treba opozvati, ali po puno drugih razloga, a ovaj nije jedan od njih. Naime, ne možemo biti odgovoran što su avioni toliko stari. Avioni su bili ispravni, ali nažalost takve stvari se događaju. Tako da zbog ovog slučaja ga ne bih opozivao, ali bih ga opozivao zbog čitavog niza drugih. Dobro. Kaže premijer da nije kriv niti za jedan od toga, no dobro. Idemo još proći nekoliko tema. Puno toga oko čega se razgovara u Saboru, između ostalog tu je zakon o radu. Kako gledate na to? Dakle, raditi nedjeljom ili ne raditi, ili raditi uz plaćeno 50% više? Pa prvo mislim da je marifetluk, treba sam pravo hrvatsku riječ, marifetluk vladajućeg što su objedinili danas raspravu o zakonu o radu i Zakon o trgovini. To su dva različita zakona. Zakon o radu je izuzetno bitan zakon i za nas socijaldemokrate. Zaštita radnika je također jedna od temeljnih vrijednosti i tema kojom se bavimo. I ovako objedinjavanje kruška i jabuka je zapravo neka to prođe što prije, što bezbolnije za vladajuće i raspravljamo o tome što manje. Možda upravo ta nedjelja ubačena da se malo razvodne stvari? Možda, iako to nije jedna od glavnih tema. Po meni teme su prekarni rad, rad na crno takozvani, platformski rad koji je sve prisutniji, prava radnika koji rade od kuće i tako dalje. To bi trebalo biti teme. Rad nedjeljom je po meni tu i sporedna priča. Ono što sam već, ja, to je moj osobni stav, što sam već odnosno artikulirao, jest neki radnici moraju raditi nedjeljom, ne mogu to izbjeći. Ali takve radnike koje rade nedjeljom, koje rade praznikom, trebaju dobiti tjedni odmor i isto tako novčanu nagradu, odnosno veću dnevnicu, veću satnicu zbog toga što rade nedjeljom ili praznikom. Dakle, to nije ništa neobično. Samo treba provoditi zakon koji je već bio na snazi. Da, i treba kontrolirati što inspekcija često nema dovoljno ljudi, to bar kažu, pa ne stignu na sve strane. Sad će morati kontrolirati puno drugih stvari, poput eura i preračunavanja cijena, tako da ne znamo kako će sve to skupa
funkcionirati, a zaposliti još ljudi nije opcija, jer onda gomilamo naravno još i taj administrativni aparat, ali dobro, vidjet ćemo kako će stvari ići. Što kažete na to da još malo o zakonu o radu, da poslodavac ne bi trebao uznemiravati radnika šaljući mu mailove ili ga zvati nakon radnog vremena? Mislim, živimo u vremenu kad je to gotovo nemoguće. Pa, apsolutno, ja bih se složio s time. Dakle, imate radno vrijeme sa razlogom. Druge stvari su fleksibilno radno vrijeme, klizno radno vrijeme, imate neke profesije u kojima radnog vremena i nema u onom klasičnom smislu, ali na neki način sve to treba onda i valorizirati kroz financijsku nagradu za takav posao. Jer nije isto ako imate posao od 8 do 4 ili ako imate posao od 8 do 4 i još vas poslodavac može zvati cijeli dan i cijelu noć. Uh-huh. Dakle, to je nešto što treba kategorizirati i što treba drugačije vrednovati. Baš kao i rad nedjeljom, praznikom i tako dalje. Dobro. Pred kraj zasjedanja za ovu godinu razgovarali ste naravno o najvažnijem financijskom dokumentu, razgovaralo se o proračunu. Kako vam se čini projekcija proračuna za sljedeću godinu? Pa, nažalost... Je li to popis lijepih želja? Bezidejan, nerazvojni... promašeni. Ajde recimo to tako. Davali smo puno amandmana, puno dobronamjernih prijedloga. Očekivano velika većina je odbijena i nije mi jasno kako vlada uporno i tvrdoglavo želi ulagati u neke promašene stvari dok u nekima ne vodi brigu. Poput, evo, budući da dolazim iz obrazovanja, rad sa darovitim učenicima je izuzetno bitan, rad sa učenicima sa posebnim potrebama, razvijanje tehničke kulture, odnosno STEM područje itd. itd. To vam je samo jedan mali segment za koji znate koliko izdvajamo. Ništa. Nula kuna. A za neke druge smo spremni doslovno bacati kroz prozor. Evo, poput i ove mjere o kojoj smo raspravljali jučer, a to je besplatni obrok za sve učenike, što pozdravljamo i što je sjajna ideja i sjajan projekt. Međutim, prvo nemate infrastrukture da to provedete, jer neke škole jednostavno nemaju prostor, niti zaposlenike koji to mogu obaviti. A drugo, ako već dajete pola milijarde kuna, onda bi vam cilj trebao biti taj novac višestruko oploditi. I pokušati nabavljati te proizvode, odnosno tu zdravu hranu koja će djeca jesti, pomoću lanaca kratke opskrbe, znači od domaćih proizvođača, OPG-a i tako dalje. Ne moram vam govoriti da naravno to nije promišljeno, nije organizirano, nije ostavljeno dovoljno vremena da se organizira, tako da ono što ćemo vidjeti sljedeće godine u onim školama koje za to imaju uvjete je vjerojatno improvizacija. I opet smo dio novca koje smo mogli posredno i neposredno poslati zapravo svojim proizvođačima, što? Bacili kroz prozor. Često kao da se zaboravlja da proračun pune poduzetnici, poduzetnički vapaj da im se skinu određeni nameti za sada nije urodio plodom, da pače, evo ide se na ekstra profit. Kažu da će mnoge investicije zbog toga stati, propasti, jer će umjesto da novac bude uložen u dalje širenje poslovanja, u nove investicije, u nove pogone, u novu modernizaciju postrojenja, jednostavno otići državi u blagajnu da bi se prebrodila ova kriza koju sada imamo? Pa, to vam je uvijek pitanje i ja sam uvijek tu na strani da država pomogne koliko god može. I zaista, neki nameti nemaju smisla, to smo isto više puta upozoravali, nisu problem porezi, nego su problemi parafiskalni nameti i tako dalje, tako dalje. Da je nekih iskoraka bilo, budimo iskreni, bilo je. Je li to dovoljno? Ne, to je daleko od dovoljnog. I ono što će nam biti glavna zadaća i čime bi se vlada trebala baviti u narednom periodu je kako zaštititi i pomoći poduzetnicima. Jer kad govorimo o ekstra profitu, kao što ste rekli, a tko će procjenjivati što je to ekstra profit i zbog čega i kako? Mislim, to je jako jedan klizav teren gdje je vrlo teško ocijeniti što je ekstra profit i je li zarađen baš zbog krize i jeste li baš zbog špekulacije i tako dalje do njega došli. Ja bih rađe uveo mjere pomoću kojih bi omogućili poduzetnicima da reinvestirana dobit zapravo im bude svojevrsna porezna olakšica. Jer otvaranje novih radnih mjesta, njihovo širenje, to bi nam trebao biti interes. Ona olakšica koja će sigurno poduzetnicima biti, to je ulazak u Schengen, ukoliko danas ta odluka bude u Briselu u našu korist. Vjerujete li da hoće? Pa, opet na čistom hrvatskom, da ne zacopram, hrabri me ono što je
odluka koja je donesena na Koreperu, dakle to je sastanak stalnih predstavnika koji je pripremni sastanak za današnji, gdje uopće o tome nije bilo rasprave. I iz razgovora također sa diplomatima u Zagrebu sam dobio takve signale, dakle da ne bi trebao biti problem, barem ne oko Hrvatske, vjerovatno ne ni oko Rumunjske. Tako da to hrabri i svakako mislim da će odluka biti pozitivna, ali kažem da ne ureknem. Možemo komentirati kad do nje dođe, ali indikativno je dakle da sastanak u Korepera nije bilo nikakve rasprave. Ulazak u Schengen je zapravo u pravom smislu riječ ulazak u Europsku uniju, jer onda se granice prema europskim zemljama zaista brišu i protok roba, usluga i ljudi je onda u punom smislu otvoren. On je bio otvoren i do sada, ali ulaskom zapravo u Schengen smo ušli u onaj uži krug, recimo to tako, zemalja koje su zaista, neću reći da tvore jednu državu, ali da tvore jedan slobodni prostor, apsolutno. Tim više i hrvatska viza, odnosno dozvola za boravak i dozvola za rad postaju još primamljivi, jer sa njime možete putovati bilo gdje u Europi. Da, puno prednosti donosi. Donosi li puno prednosti uvođenje eura sada kada imamo rekordnu inflaciju? Razgovarala sam neki dan s jednim Slovencem koji je rekao, evo nadam se da se neće dogoditi vama slovensko iskustvo, jer su cijene podivljale jednostavno, zaokruživalo se na više kada su oni ušli, da se to neće dogoditi nama. Međutim, ne smijemo zaboraviti da su Slovenci ušli u trenutku kad inflacija bila puno niža. Tako je, sad će zapravo teško biti reći koji je dio inflacije uzrokovan poremećajima opskrbnih lanaca, ratom u Ukrajini, a koji je zapravo zbog uvođenja eura. I to je ono o čemu smo više puta govorili, a to je prekratak period prilagodbe prilikom ulaska na euro. Slovaci su vam recimo imali period od 2 godine, gdje je skoro godinu dana bila i zajednička cirkulacija obje valute, odnosno 6 mjeseci ako se ne varam. Oni su 2 godine potrošili objašnjavajući javnosti kako će se preračun vršiti, kako se preračunava. Svako kućanstvo je dobilo besplatno onaj set od 100 kuna što možete kod nas kupiti, dakle kući, da imaju za prvu ruku i da uče preračunavati iz kruna u eure. Kod nas naravno to ništa od toga nije bilo. Ova kampanja mi više liči na neku stihiju nego na zapravo dobro osmišljenu informativnu kampanju. A evo jedno pitanje za vas, ovako retoričko. Nešto što košta 5 kuna, to vam je 65 ili 66 centa, ako sam dobro preračunao. Mislite li da će to ostati 66 centa? Neće biti. Neće. 60 centa. Zaokružit će se na više. Bit ćemo sretni ako bude 70 centa, ali ja se kladim da neće biti, bit će euro. Da, upravo to se dogodilo Slovencima. Kažu da je kava koja je koštala recimo 40 nečega, umjesto da ode na 50, otišla na 1 euro. Tako da bojim se da će se to događati, ali opet se moramo vratiti na državni inspektorat koji je rekao da ima dovoljno ljudi da će to provjeravati. Vidjet ćemo hoće li doista biti tako. Evo, kad smo se dotakli sad inflacije, sve gore što se tiče toga. Radili smo inače zanimljivu priču oko toga da je sve više ljudi u pučkoj kuhinji. Nažalost, to su novi siromašni, ljudi koji su radili, koji su odradili svoj radni vijek, međutim sa mirovinom uz sva ova poskupljenja koje imamo, energenata i slično, ne mogu preživjeti. Pa tako je, ali kada govorimo o našem mirovinskom sustavu, moramo znati da je on neodrživ. Sada je omjer 1:1,3. Dakle, jedan umirovljenik na 1,3 radnika. To je jednostavno dugoročno neodrživo. To je s jedne strane. S druge strane, umirovljenici nisu i ne smiju postati socijalna kategorija. Ali, nažalost, upravo ste kada kažete da sa nekim mirovinama ljudi jednostavno ne mogu preživjeti. Dnevno nam se javljaju takvi ljudi u Hrvatskom saboru i kod mene, kod kuće u Osijeku. Dakle, ljudi koji ne mogu servisirati svoje režije, koji to nisu mogli niti prije ove inflacije, sada će to moći još teže. I ako uzmete u obzir da skoro 300.000 ljudi u Hrvatskoj živi već na rubu siromaštva, to su mahom umirovljenici, sa ovakvom inflacijom, sa ovakvim zaokruživanjem, sa ovakvim nepromišljenim izbrzanjem prelaskom na euro, oni će sigurno pasti ispod te granice. I država mora naći načina kako im pomoći, jer kažem, umirovljenici koji su odradili svoj cijeli radni staž, koji nisu bili dio drugog stupa ili su bili samo kratko, njima se mora naći način da se pomogne da zaista ne budu socijalna kategorija, odnosno da ne ovise o socijalnoj pomoći. Jedan od oblika je
na neki način zadržati ih na tržištu rada, ali to opet nije rješenje, jer imate i bolesnih, imate i onih sa invaliditetom i tako dalje i tako dalje. Koji su ih zaradili i bolesti i invaliditet zbog svog rada? Ljudi također što evo i vama plaće idu gore, dakle otišlo je državnim službama nešto gore plaća, a kažu da njihove mirovine također koje su išle gore su zanemarive i da se to jednostavno ne vidi unatoč svim mjerama koje je vlada dala, dakle dodatak za poskupljenje energije i sve ostalo, ali to očito nije dovoljno, dakle to je jedan impuls koji je samo jedan mjesec. Apsolutno nije dovoljno i ne može svima plaća, odnosno mirovina rasti jednako. Mislimo da bi onima koji imaju najmanje trebala rasti najviše, a onima koji imaju najviše najmanje. Upravo da se prebrode te razlike. Jer ako svima odrežete isto, to nije isto hoće li neki umirovljenik dobiti 15 kuna više, a netko 1.500 kuna više. Dakle, zaista nije isto. S tim da taj koji će dobiti 1.500 kuna više već ima, dok onaj umirovljenik ima mizeriju od mirovine s kojom jedva preživljava. Dakle, ta vrsta socijalne osjetljivosti je potrebna vladi, a nažalost i ne vidimo. Dobro, evo idemo pred kraj razgovora, još jedno pitanje koje moram pitati, a tiče se Fortenove. Sad ste spomenuli mirovinske fondove koji su dubinski snimili Fortenovu odustali od kupnje udjela Sberbanke. Osim toga znamo da su na snazi i sankcije. Te sankcije su očito probale biti zaobiđene. Dobili smo potvrdu iz Nizozemske da zapravo su odbijene, da je kupnja odbijena. Međutim, imate li vi više informacija u Saboru? Jeste li tražili odgovor? Kažu da neki da odgovor leži u Lex Agrokoru i za ovu situaciju. No, jesmo li baš sigurni u to? Pa ne, nismo sigurni. Dakle, jučer smo imali sjednicu odbora za vanjske poslove gdje je ministarstva su podnijela izvješće o tome kako se provode sankcije prema Ruskoj federaciji. To uključuje naravno i Fortenovo i dotakli smo se toga pitanja. Ne mogu vam reći sve što je tamo bilo, no uvjeravali su nas da na dnevnoj bazi se vrše procjene i prati stanje što se tiče ruskog kapitala, jer na kraju dana nije tajna da su pojedinci u Hrvatskoj, ne samo u Hrvatskoj, nego u ostatku Unije, povezani sa ruskim kapitalom. Što se same Fortenove tiče ili Agrokora, kako god hoćete, vratit ću se samo nekoliko godina unatrag i prvih rasprava oko Lex Agrokora takozvanog, kada sam govorio da i donošenjem Lex Agrokora probleme nećemo riješiti, riješit ćemo ih kratkoročno, i da će se sva pitanja koje je Lex Agrokor zapravo donio razmotavati i raspetljavati desetljećima. I upravo to sad i vidimo. Nije prošlo niti desetljeće, već se mnoga pitanja postavljaju. I postavlja se pitanje koliko je bilo pametno pristupiti uopće na taj način spašavanju Agrokora, je li država mogla biti više ili manje involvirana, koliko smo novca kao država izgubili itd. itd. No to nije nešto na što vam ja imam odgovore, niti vi, niti u ovom trenutku, možda neki pojedinci, ali tih je vrlo malo. Tako da, što se Agrokora ili Fortenove tiče, ništa me ne može iznenaditi i mislim da će to još biti tema u ne sljedećih godina, nego desetljeća. Došla je do mene informacija, ne znam je da je došla do vas, da se ponavlja ono što se događalo u vrijeme Todorića, a to je da se jako pomaknulo vrijeme plaćanja vjerovnicima. Dakle, imali smo vrijeme Todorića 365 dana, čak se čekalo da bi se neki vjerovnici naplatili, da bi recimo kad predaju svoju robu čekaju svoj novac gotovo godinu dana, da se slične stvari ponavljaju. Imate li tu informaciju? Pa ne baratam tim informacijama, ne konkretno barem. Ali to je ona spirala zapravo koja je utjecala vrlo negativno na hrvatsko gospodarstvo. Jer Agrokor je u jednom trenutku bio jedan od najvećih poslodavaca, jedan od najvećih proizvođača, tvrtka na koju su posredno ili neposredno ovisili gotovo svi na tržištu. I takva spirala dugog plaćanja vas zapravo tjera u bankrot mnoge male dobavljače. I bojim se da se to neće ponoviti. Ali vrlo sam oprezan oko prognoza oko toga. Ja se nadam da neće. I svakako treba pokušati plaćati u valuti. Ja shvaćam da je to nekad izazov, ali zaista ako kažete da ćete platiti u roku 180 dana, da to bude 180 dana, a ne 365. Da. Nadajmo se da hoće, jer doista poslovanje trpi užasne štete. Gospodine Hajduković, hvala vam puno. Pretresli smo dosta tema. Puno je toga što ćete još u Saboru odraditi do kraja evo, ove stanke koja je Ustavom zajamčena. Hvala još jednom. Hvala vama.